Koje su različite komplikacije zamjene koljena? Bilo kakva operacija zamjene koljena je komplicirana i teška procedura i postoji niz mogućih komplikacija. Čak i tako, operacija je obično uspješna i samo mali postotak pacijenata pati od bilo kakvih većih problema. Neke od najčešćih komplikacija zamjene koljena uključuju infekciju zgloba ili kirurške rane, nestabilnost uz globu koljena, ožiljno tkivo i oštećenje živaca koji okružuju mjesto operacije. Infekcija je uobičajena komplikacija u bilo kojoj vrsti operacije, ali je više rizik tijekom kompliciranih postupaka. U većini slučajeva, antibiotici će biti davani tijekom operacije koljena kako bi se smanjio rizik, ali uvijek postoji i mogućnost da se zglob zarazi. Ostale uobičajene komplikacije zamjene koljena uključuju razvoj krvnih ugrušaka ili negativnu reakciju na anestetik, iako su to relativno rijetke. Ožiljno tkivo se može pojaviti u operaciji zamjene koljena. Ako postoji velika količina ožiljnog tkiva, to može smanjiti raspon pokreta zgloba i uzrokovati bol. U nekim slučajevima potrebna je dodatna operacija uklanjanja ožiljnog tkiva ako zglob koljena postane opušten nakon potpune ili djelomične zamjene koljena, onda to može zahtijevati više operacije. Lose koljena zglob je jedan od najpoželjnijih nepoželjnih komplikacija zamjene koljena jer može uzrokovati veliku količinu nestabilnosti i spriječiti osobu da se vrati u svakodnevni život. Dodatna operacija pomoći će stabilizirati zglob, osim potencijalnih komplikacija zamjene koljena postoje i neke kratkoročne nuspojave na primjer osoba koja se podvrgne operaciji može osjećati mučninu nakon anestezije koljeno će također biti bolno i bolno zakretanje do godinu dana nakon operacije zbog komplicirane prirode operacije gotovo će uvijek biti ožiljaka nakon operacije i to je obično trajno Komplikacije zamjene koljena ponekad su neizbježne, ali pomaže ako pacijent nakon operacije slijedi ispravnu fizioterapiju. Oni se razlikuju među pacijentima, ali obično uključuju jačanje mišića oko zgloba kako bi se osigurala veća stabilnost. Povratak na posao nakon operacije zamjene koljena obično traje do 8 tjedana, iako će se pacijent moći kretati po kući mnogo prije. Također je važno imati na umu da će umjetno koljeno trajati najviše 15 godina prije nego što ga treba zamijeniti.